Svima, hvala što ste se odazvali na ovu pres konferenciju koja je izuzetno važna jer Most nastavlja dalje upravo u kontekstu i okvira koje je zadao i glavni državni odvjetnik, a to je da će do 30.9.2026. godine donijeti državno odvjetničku odluku i da će obznaniti cijeloj javnosti koji su to akteri koji su sudjelovali u slučaju i činu bioterorizma i jednoj od najvećih unutarnjih agresija na hrvatski narod, i to na području koje se proteže od Like, Gatske udoline, Senja i Sjevernog Primorja, kao i Zadra i Zadarskog zaleđa. Upravo zbog toga Most ide dalje, ne sudjeluje u ovim niskostrasnim prepucavanjima, nego nam je cilj zapravo zaštita hrvatskih građana i da dođe do pravednog zapravo istraživanja i da se dođe do stvarne istine šta se zapravo tu dogodilo. Naglašavamo, mi ne optužujemo apsolutno nikoga, ne prejudiciramo, nemamo osobne animozitete prema nikakvim kompanijama, nikakvim osobama, nego želimo doći do istine. A jedan od tragova, i zato jesmo danas ovdje i možda ste se svi postavili pitanje šta radimo danas ispred Hrvatske gospodarske komore, jest da tragovi sa Šincekom, odnosno cijelog ovog otpadnog biznisa i ovog cijelog slučaja Gospić se nalazi pod još jednom državnom institucijom, odnosno krovom još jedne državne institucije, a to je Hrvatska gospodarska komora. Posebno važno unutar Hrvatske gospodarske komore je takozvano udruženje za sekundarne sirovine, za skupljanje i za preradu, čije vodstvo zapravo i članovi jesu kompanije koje se nalaze na uskočkom protokolu, od kojih su najvažnije kompanije Cezar i Kemis Thermo-Clean. Naglašavam, kompanije koje se nalaze na uskočkom protokolu, Cezar, Kemis Thermo-Clean, tamo je i Gajeta i neke bolnice i Komunalac Gospić, od njih nekoliko se nalazi unutar Hrvatske gospodarske komore u udruženju za sekundarne sirovine, skupljanje i preradu. To je jako bitno. O čemu se zapravo radi i koje su još dodatne činjenice? Da bismo shvatili, odnosno kroz sustav pitanja koje će Most danas postavljati, potrebna je zapravo i još dodatna činjenica da su upravo te kompanije u vodstvu, na čelu sa gospodinom Teufelom, oni su sa novcem Europske unije kreirali takozvanu digitalnu komoru, što nije ništa drugo nego burza, otpadna burza, ajmo to tako reći, ili ako hoćete kolokvijalnim nazivom, to vam je kao otpadno njuškalo, gdje se nalaze kupci i gdje se nalaze dobavljači sa otpadom, gdje vi sa jednim klikom možete doći do zapravo kupnje, odnosno dobavljača toga otpada. Znači sa jednim klikom, to je kao tržište otpada, odnosno burza, gdje imamo prvo pitanje, tko je taj tko nadzire tu burzu? Jako važno pitanje. Zašto? Kada se radi o financijskoj burzi, tada imamo Hrvatsku narodnu banku, ili kad imamo energetsku burzu, tada imamo HERA koja nadzire sve procese unutar energetskog biznisa. Ko nadzire otpadnu burzu kojom upravljaju kompanije Cezar i Kemis Thermo-Clean i koje se nalaze na uskočkom protokolu? To je važno pitanje za daljnji razvoj. Jedna od glavnih funkcija zapravo tog udruženja za sirovine, skupljanje i za preradu jest savjetodavna uloga prema vladi i prema ministrima, odnosno izvršnoj vlasti. Osim, tko upravlja burzom, važno pitanje za raspraviti i za daljnju istragu je sljedeće. Je li ministar Ćorić donio odluku izmjene očevidnika i relaksacije uvoznog otpada i međunarodnih transakcija nakon savjetovanja sa Hrvatskom gospodarskom komorom, odnosno udruge za preradu i skupljanje sekundarnih sirovina i preradu, na čijem je čelu zapravo Željko Teufel, član uprave Cezara, kao i Kemis Thermo-Clean. To je važno pitanje jer 13.7.2021. godine dolazi zakon u Hrvatski sabor, Zakon o gospodarenju otpadom, koji je jedva izglasan i koji je Most glasao protiv. Ponavljam, 13. ili sredinom 7. mjeseca
osam dana nakon toga vam je to već u Narodnim novinama. Pitanje za gospodina Ćorića koji je dio državne vlasti izvršne, tada kao ministar gospodarstva i zaštite okoliša, danas kao ministar financija, je li išao u izmjenu relaksacije uvoznog otpada i međunarodnih transakcija nakon što se posavjetovao sa Hrvatskom gospodarskom komorom? Imate li zapisnike tog savjetovanja?